dan, poštovani gledatelji. Evo, vidjeli ste svečanost i to sedmi puta gdje se dodijelila nagrada utjecajnim ženama Hrvatske i to sedmi puta u organizaciji Mreže hrvatskih žena. Nadam se da ste svi vi ponosni što imamo ovako prekrasne žene u više kategorija, ali o tomu naravno će više reći naše današnje gošće. Prije svega, iskrene čestitke i hvala osnivačici ovog hvalevrijednog projekta koji je postao brend. Dakle, Mreža hrvatskih žena, Karolina Spivak. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan svima, hvala vama i sve čestitke vama dobitnicom nagrade utjecajne hrvatske žene. S nama je Marijana Petir, saborska zastupnica, koja je dobila nagradu za kategoriju vodstvo i inovacije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdrav vama i gledateljima. Evo, malo ste u drugčijem okružju, ali uistinu ste zaslužili tu nagradu. I s nama je i doktorica znanosti Tamara Živković-Ivanović, logopedinja, predsjednica Hrvatske zajednice laringektomiranih osoba i osnivačica zbora laringektomiranih optimisti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala vam na pozivu. Naravno, čestitam svim dobitnicama i lijepo pozdravljam sve gledatelje, naročito moje laringektomirane osobe. Više o samom projektu će nam reći osnivačica, ali sjajno mi je što ste rekli prije nego što smo počeli emisiju. Ja sam bila toliko ponosna kad sam vidjela sve te žene, u koliko kategorija su one potvrdile i svoju nominaciju i dobile su zapravo te nagrade. Koliko nas ima svugdje po svijetu i hvale vrijedni smo zapravo ambasadori na neki način naše zemlje. Pa moram reći da sam bila fascinirana, naročito na našoj konferenciji, kada sam slušala žene koje imaju ne samo svoju osnovnu ulogu koje su dobile obrazovanjem, poslovima kojima se bave, nego to su višeslojne uloge koje su kompetentne na toliko područja, toliko su sposobne i toliko u stvari na više kategorija, u više kategorija bi u stvari mogle dobiti nagradu. I to je upravo ono što svim nama ženama, dobitnicama, ali ja bih čak voljela da je tu bilo puno više i drugih sudionika da slušaju te mlade žene koje trebaju sebe izgraditi na nekom svom životnom putu, da su slušale te inspirativne priče koje definitivno daju krila svima nama kojima smo čak i ostvarene u nekim područjima, ali možda na nekim prekretnicama velikim životnim. Tako da je predivno bilo slušati, inspirativno, obvezujuće i naravno jedan ogroman poticaj za sve nas koje smo imali priliku biti dio tog velikog i divnog projekta. Molim vas, evo, ovo smo čuli poticaj. Poštovani gledatelji, ovo što je sad doktorica Tamara govorila, zapravo je pojasnila da nisu se srele samo tu večer da dobiju nagrade, nego je to zapravo kroz cijeli tjedan, možda čak i mjesece ste vi pripremali sve to. Izvolite malo o samoj dodjeli, ali istovremeno i o samom programu brojnih radionica i susreta. Hvala lijepa. Sigurno, kogod je planirao od jednostavnog krštenja, proslave, rođendana, zna koliko je tu posla. Mi, evo, sada krećemo u organizaciju za iduću godinu. To godinu dana traje. Mm-hmm. Međutim, procedura nominacije, kad upoznamo sve te žene, do danas smo primili 550 nominacije iz cijeloga svijeta. A evo, sada su nagrađene 146 dobitnica. Mm-hmm. Ove godine 26 novih lauretkinja. Imamo dvije buduće liderice iz Zagreba, svaka čast njima, i 20 ženama iz gotovo 11 država. To je ogroman projekt, možete si zamisliti. Održavamo konferenciju Napredak žena, napredak ekonomije, ostvari potencijal. Jer stvarno tu postoji veliki potencijal koji još nije došao do izražaja. A cilj nam je prvenstveno povezati žene hrvatskog porijekla po cijelome svijetu. Jer znamo da one predstavljaju veliki potencijal ne samo u zemljama u kojima žive, nego cijeloj Hrvatskoj. One su priča, dobra priča Hrvatske, naše prave veleposlanice i na ponos sviju nas. Mm-hmm. Nam je isto želja da rasvijetlimo sve te priče, jer drugačije ih ne bi znali. A isto tako da se hrvatske žene vidu, da se cijene i da se čuju.
i da jedna drugoj bude podrška. Uvijek. Lijepo mi je bilo što ste rekli, nemamo što čekati da muškarci ili netko drugi mijenja naš status. Ništa. Mi se moramo pobrinuti, a upravo sve ove laureatkinje i dobitnice nagrada su dokazale da itekako su sposobne za to. Evo, poštovani gledatelji, sad, pogotovo za vas koji živite u manjim mjestima ili na selu, sa velikim ćete sad poštovanjem i radošću slušati gospođu saborsku zastupnicu koju poznajete kroz parlament, ali isto tako možda ne znate da je profesorica biologije, da je teologinja i da je zagovaračica zapravo za obiteljske vrednote, pogotovo na selu. Izvolite. Hvala vam lijepo na pozivu i čestitke naravno svim nagrađenima. Velika je čast i ponos biti među 550 nominiranih žena Hrvatica iz cijelog svijeta i dobiti ovu nagradu. Posebno stoga, kao što ste sami rekli, jer sam ja nekako cijeli svoj život posvetila onim vrijednim ženama koje su sačuvale naš jezik, kulturu, nošnju, pjesmu, identitet hrvatskog naroda, a počesto su zaboravljene, na marginama su i niko ih ne vidi. To su naše hrvatske seoske žene. Kao što i sama dolazim sa sela, poznajem njihov život, znam koliko se silno trude i koliko potencijala ima u njima, koliko je njihov rad vrijedan i multidisciplinaran, jer osim što čuvaju ove naše vrijednosti, kao što sam rekla, one čuvaju i našu biološku raznolikost, proizvode hranu za nas, dok one žive na selu, peče se kruh u krušnoj peći, odvija se jedan život, čuva se naš hrvatski prostor. I to je nešto što je izuzetno važno i ja sam u stvari htjela kroz svoje političko djelovanje i radeći izvješće o njima u Europskom parlamentu i preporuke i razne projekte osvijestiti da one postoje, da su izuzetno značajne i da ih trebamo pokazati svijetu, one su naše bogatstvo. I da budu integrirane u našu svakodnevicu, jer ovo što ste rekli, one čuvaju taj naš identitet, ali su one, poštovani gledatelji, i nekako toplina, naša toplina, one okupljaju obitelj. One okupljaju i unuke. Dakle, trebamo i gledati i na tu duhovnu vrednotu. Dakle, naše bake, djedovi ili naše majke, naše tete koje su na selu. One, mi znamo kad idemo k njima što to znači. Uvijek sa ljubavlju nas dočekuju. Dakle, one zaslužuju da ih integriramo i da im na bilo koji način omogućavamo bolji život. Vi ste uspjeli u tomu. Upravo tako. Htjela sam reći, pa svi se sjećamo, prve molitve smo u stvari naučili od svojih baka i majki. Svoj prekrasan hrvatski jezik, prve riječi naučili smo od baka i majki. Svoju himnu, nacionalnu himnu učili smo u svojim obiteljima. One su te koje nas okupljaju oko obiteljskog stola, gdje smo naučili one temeljne vrijednosti koje su nas obilježile za cijeli život. One su brusile i gradile naš karakter. I zato jesmo danas tu na ovim mjestima i njima puno tog dugujemo. Kroz koje projekte? Malo nam istaknite, ste se vi za njih založili. Dakle, ja sam podigla njihov problem na evropsku razinu kad sam bila zastupnica u Europskom parlamentu. Dobila sam mogućnost izraditi izvješće i napraviti analizu i tada sam u stvari utvrdila koliko su one podcijenjene i nevidljive, a to ću reći na jednom primjeru koji vam govori da su sve države članice Europske unije mogle kroz zajedničku poljoprivrednu politiku odrediti paket mjera pomoći seoskim ženama, no nijedna država to nije učinila. Kao što primjerice imamo projekte da se potiče mlade poljoprivrednike da dobe bespovratno 50.000 eura, sada je to već 100.000 eura u novom programskom razdoblju za pokretanje poljoprivrednog biznisa. Isto to su države članice mogle uvesti za seoske žene, no niti jedna to nije učinila. To je pokazalo svu bijedu evropske politike koja u stvari taj vrijedan segment I potencijal ne prepoznaje. Stoga smo, naravno, ja sam preporučila kroz to izvješće da im se omogući korištenje evropskih fondova, da se njihovi inovativni, kreativni i održivi projekti podrže financijski. Uspjela sam se izboriti sada, od kad sam ovdje u Saboru, da se njihov položaj i potpore ugrade u strateške dokumente, strategiju poljoprivrede i program ravnopravnosti spolova. Kroz Zakon o poljoprivrednom zemljištu osigurali smo da žene nositeljice poljoprivrednih gospodarstva dobe veći broj bodova i tako lakše uđu u posjed poljoprivrednog zemljišta, čime indirektno potičemo to da one postanu nositeljice obiteljskih gospodarstava, jer ih je za sad samo 30%, što znači da one nemaju imovine i da su njihova primanja, ali i druga prava relativno ograničena i to mijenjamo.
To je to, evo vidite. To su sad, naše dobitnice. To su naše dobitnice, ali sad molim vas, sad još neke primjere, recimo iz Minnesote. Dajte nam još neke primjere gdje su se žene posebno istaknule. Gledajte, sve naše dobitnice ruše barijere, stvaraju nova puta. U gospodarstvu. U svim segmentima, društvenim segmentima. Bilo to medicina, oružane snage, znanost, poduzetništvo, kulturu, obavezno. Tako da nije ni jedno društveno područje da nije da nisu naša, zastupljene. Tako, zastupljene. Ali važno je ovo, poniznost naših dobitnica. Svaka kao da se iznenadila, ali toliki ogroman doprinos, svaka do jedne stvara na dnevnoj bazi u zemljama gdje žive, a i u Hrvatskoj. A lijepi su primjer i priča o Hrvatskoj, da mi Hrvati smo marljivi, radnici. Po cijelom svijetu smo poštivani. Nekako još nam to nedostaje ovdje u Hrvatskoj. Ali žene osobito još nismo stigle do ravnopravnosti. Bilo to u plaći, gdje u najmanjem, barem 10% manje plaća, manju plaću prima žena obzirom na svog muškog kolege, a u nekim zemljama to je 40 i 60% manje. To ne može tako. Ne možemo doći do ravnopravnosti spolova ako nije sve ravnopravno. Znači plaća, pristup medicinskoj pomoći, poslovnim stvarima, podići ruralne žene koje su zapravo korijen naše države i povijest naše Hrvatske. Tako, o mnogo čemu još ima za razgovarati, ali što više akcija nam treba. I mi se moramo angažirati. I država i državne institucije se moraju angažirati. Iako, recimo, u Hrvatskoj do 40% žena zauzimaju te pozicije na visokim ravnateljstvom, ajmo reći, to je lijepo i ima pomaka, ali još ima prostora da to unaprijedimo. Itekako. Evo, poštovani gledatelji, jedna od kategorija jest i humanitarni rad. Dakle, imamo puno liječnika, imamo puno doktorica znanosti, poput naše gospođe Tamare, koja je vrsna logopedinja i to znaju svi brojni koji su kroz 20 godina došli na Rebro, pa su posebno bili počašćeni i sretni kad su čuli da je ona laureatkinja. Ali ono što našu doktoricu Tamaru izdvaja jest osjećaj za zajednicu, da nakon svog radnog posla, nakon svog radnog vremena, ona i dalje misli o njima i dalje s njima se nalazi. Ne samo da im da nekakvu psihološku potporu, nego jednostavno podršku, ti možeš, ne smiješ odustati. Brojni ste svjedočili da ste mislili kako je ona, možda u samom početku je onako gruba i rekla, ma kako ne, hoćete samo ako me budete slušali. Dakle, osim što odgovorno i pošteno odrađujemo svoj dio posla, još imamo obvezu dati svoj dio svog znanja i svoje posvećenosti da pridonesemo i svojoj zajednici. Dakle, osnovala je i zbor laringektomiranih, Optimisti, ali više o tomu. Evo, izvolite. Dakle, kako ste vi zapravo doživjeli tu nagradu? Upravo kroz sav taj kontekst življenja, ali možda i da date podršku i svima koji su u sličnoj situaciji. Pa iskreno, ja sam, kao što je Karolina rekla, ja sam bila silno iznenađena i hvala naravno mojoj Anđelici koja me kandidirala za ovu nagradu. Što uopće sam ja dobila nagradu, ja sam sama rekla sebi i svojoj obitelji, pa ja samo radim svoj posao. Međutim, kad se krene razložiti sve to, u trenutku prije 22 godine, kada je meni prva laringektomirana osoba, nažalost sad pokojni gospodin Grujić, ušao u moju logopedsku ambulantu, ja sam shvatila koliko tim ljudima treba pomoći, koliko su oni nevidljivi i koliko u stvari mi koji imamo glas moramo dati glas za njih i što sve treba napraviti. Mi smo u Hrvatskoj puno napredovali na polju kvalitete života laringektomiranih osoba. Zahvaljujući entuzijazmu, sam čovjek nikad ne može ništa napraviti. Ja nikad kao logopeda nisam imala tim u kojem sam radila, koji je bio potpora dugi niz godina. Surađivao naš pokojni primarius Manestar, fra Zoran kao duhovni savjetnik, naši liječnici koji su tada bili na položaju pa su mogli omogućiti Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje itd. Mi još imamo puno toga što moramo napraviti, što nedostaje, ali sam shvatila da
pojedinačnim djelovanjem i poticanjem drugih mi moramo omogućiti da laringektomirana osoba, osoba bez glasnica, bude vidljiva u društvu. Zbor je nastao, to sam već puno puta pričala, samo iz činjenice što se gospodin koji je naučio pričati rasplakao jer ne može pjevati. I tad sam ja shvatila zašto ne dati taj segment laringektomirane osobi života. Što se dalje desilo? Upravo je zbor srušio stigmu, zahvaljujući vama medijima, svim medijima se naravno zahvaljujem na tome što ste pronijeli tu priču da osobe bez glasnica mogu ne samo naučiti govoriti, nego mogu i pjevati. I to je ona najveća vrednota zbora, rušenje stigme. I sada svi laringektomirane osobe zovu ne oni s rupom na vratu, nego oni koji nemaju glasnice, a mogu pjevati. Ali oni ne predstavljaju samo 13-14 članova zbora, oni predstavljaju 1000 laringektomiranih. Oni su prije svega, njihova uloga je motivacijska. A zadaća svih nas, osobno mene, koja me ova sad nagrada dodatno obavezuje, da još više napravimo, da još više istaknemo i srušimo upravo onu stigmu koja još uvijek postoji, ali evo možda ćemo imati priliku više o tome reći kasnije. Tako da, evo, to je, ja sam silno zahvalna, ali ja moram reći da ja nikad ne bi dobila nagradu, ovu lijepu nagradu, da nije bilo laringektomiranih osoba. U stvari, oni su je dobili. Evo, malo da ih poslušamo još. Sigurna sam da je, s obzirom da ste ga spomenuli, Frazoran isto ponosan i sretan. On ne pjeva, ali samo ću podsjetiti, poštovani gledatelji, kad nam je bio tu u studiju, onda je svjedočio, kad je došao kod Tamare, ona isto kao i svakom drugom, bez obzira što je svećenik, morate me slušati, idemo lijepo, polako, korak po korak. Ja sam si mislio, ma šta mi ona priča, ema, ono, tem je završila, je tek šta ona zna. Međutim, vrlo brzo se pokazalo da je profesorica uistinu profesorica i da je morao slušati. I zahvaljujući tome što je moja najveća sreća bila da se fra Zoran vratio za oltar, držao mise, on nije imao ovu krajnju veliku operaciju, dio glasnice operiran, ali ono što je fra Zoran dobio poruku, sam je rekao dragog Boga zašto ga je u stvari stavio u tu ulogu, da je on postao naš duhovni savjetnik i rekao mi je, profesorice, pa kad sam ja vidio kako je meni teško šaptati, a oni uopće ne mogu govoriti. I on je dugi niz godina i dan danas puno toga lijepoga napravio za hrvatsku zajednicu i za laringektomirane osobe. I evo, ovim putem ga isto pozdravljam i neka samo nastavi dalje. Ali zapravo ovo je priča i o zahvalnosti i o poniznosti. To ste vi isto više puta isticali. Dakle, moramo svi biti zahvalni i ponizni u svakome danu. I ono što je jako važno kad govorimo o ovim potrebitima, o osobama s invaliditetom ili bilo kakvim teškoćama, o siromaštvu, jednostavno moramo svi nastojati da se svi takvi naši u bilo kakvoj potrebi ne osjećaju poniženo, da nisu izolirani, nego da tražimo što oni još uvijek mogu, da im vratimo dostojanstvo. To ste mi jako lijepo rekli. Dakle, kad čovjek jest laringektomiran ili ima bilo koju drugu teškoću, ta teškoća nije njegov identitet, još on puno toga može. Rekli ste kod mene u Kanadi, to je tako. Molim vas malo vaše iskustvo. Upravo to i hvala što ste to spomenuli. Jer svi mi kao osobe imamo mnoge dimenzije. Nismo samo jedna stvar, samo profesorica, samo zastupnica. Imamo i privatni život i društveni život. I tako svaka osoba sa invaliditetom ili ne. Znači, ako osoba ima nekakav invaliditet, to ne znači da sada više ne misli, nema ideje, kreativnosti, nema mogućnosti, sposobnosti druge stvari raditi. Može ti
tipkati. Bože moj, može, kako bi moja pokojna baka rekla, s motikom isto se baviti i lopatom. Mm-hmm. To je sve hvale vrijedno. Mm-hmm. Znači, tražimo one točke gdje možemo uključiti ljude, a ne odjedanput sad ti više ne valjaš jer imaš jednu stvar što možda nije kao i svima drugima. Tako mm-hmm. da kao zajednica, zdrava zajednica pod katoličkim vrijednostima, smatram da to trebamo tražiti i trebamo uložiti vrijeme u to. Tako da ta perspektiva se promijeni i time će i društvo biti zdravije. Ti ljudi se osjećaju korisni i uključeni mm-hmm. u zajednicu, jer osamljenost je najgora stvar mm-hmm. i nepotrebno jer tu smo. A na nama je da uključimo sve ljude, a osobito one s bilo kakvim poteškoćama, jer uvijek je neka točka pozitive i gdje ih možemo uključiti da oni se osjećaju korisni, ali da i obogate zajednicu. Ali onda živimo evanđelje, ako jednostavno ljudima damo priliku, poštovanje i svoju ljubav. Kad već govorimo o tom kontekstu življenja i o Hrvatskoj, poštovani gledatelji, idemo se samo podsjetiti, gotovo 500.000 je osoba s invaliditetom. Dakle, s nekom vrsti invaliditeta. Osim toga, podsjetit ću, sve smo starije društvo. I sad bih vas molila na neku poruku svima nama, dakle pogotovo ženama, koliko mi u takvim uvjetima zaista moramo biti podrška jedni drugima, jedna drugoj. I možda je ključna riječ zajedništvo, umrežavanje i jednostavno živjeti te vrednote, živjeti odgovorno i pošteno sve ono što od čega živimo, ali nikako ne izgubiti osjećaj za drugoga. Pa ja bih tu nekako nas vratila možda na početak, jer ovo je normalan mm-hmm. život. A u nekom našem normalnom životu bi trebalo vrijediti zlatno pravilo od kojeg je sve počelo, da činiš drugima ono što želiš da drugi čine i tebi. Mm-hmm. I puno puta sam se susrela sa djevojkama, sa mladim ženama koje sam nastojala podržati, pohvaliti njihove dobre strane ili projekte koje su radile, prepoznat taj potencijal u njima. Mm-hmm. I bilo mi uvijek drago kad su se povratno javile i rekli su da im je to možda bila prekretnica u njihovom životu. Baš tada im je to trebalo. Tako je. Mm-hmm. I evo, Tamara, ja smo komentirale prije ove vaše emisije kako u stvari čovjek radi i radi iz ljubavi i ne očekuje ništa za uzvrat, ali isto tako na tom putu, posebno kad radiš velike i dobre stvari, se događaju mnogobrojne prepreke. To je tako mm-hmm. u životu normalno. I ova nagrada je baš došla u onom trenutku kad je i nama trebalo ohrabrenje. Jer mm-hmm. mi smo često u ulozi da ohrabrujemo druge, da ih podržavamo, jer smo takve uloge mm-hmm. preuzele i mislim da je to jako važno za koheziju cijelog mm-hmm. društva i za osobe sa invaliditetom koje ste spomenuli mm-hmm. i za ruralne žene. Ali ja bih ovdje posebno, ako mi dozvolite, mm-hmm. spomenula i žene u trgovini za koje sam se borila 20 mm-hmm. godina da im osiguram slobodnu nedjelju i dostojanstveno radno vrijeme. I evo, napokon sam uspjela, tako da i one mogu nedjeljom biti sa svojim obiteljima kod kuće za obiteljskim stolom, posvetiti se njima, posvetiti se sebi i napokon osjetiti što je to slobodan dan koji je uvijek u našoj kršćanskoj tradiciji bio nedjelja. Tako da je važno da mi kod sebe osvijestimo da ne budemo samo kritizeri, što je uh-huh. uvijek najlakše, da. Nego da prepoznamo kod drugih, bilo to žene ili muškarci, ono što je dobro, njihove talente, da ih nastojimo pogurnuti, podržati, pridići ih kad pokleknu, jer bilo je rasprave na konferenciji o tome da li se rađaš kao vođa, odnosno voditeljica, ili to postaješ. Ja sam sklona sve više vjerovati da se vođa može postati, ali mora se htjeti, mora se puno raditi, mora se ulagati i graditi sebe, bildati svoj karakter, mm-hmm. svoj identitet i čuvati uvijek svoje vrijednosti. Nikad ne odustati od svog integriteta. Jer su tamo bile žene koje ja poznajem iz nekih drugih situacija koje su se doista digle iz pepela i zaslužile su ovu nagradu i pravi su primjer svima nama i cjelokupnoj zajednici. Zato želimo hrabriti sve žene. Nitko se ne rađa kao mm-hmm. vođa, jer svi mi imamo talente. Ako te talente ne njegujemo, mm-hmm. ostaćemo bez njih. Ali ako uporno radimo, ako držimo do svojih vrijednosti, do svog karaktera i integriteta, sve možemo biti uspješne. I ne odustati od sebe. Ovo mi je sjajno što ste rekli. Naravno da u životu imamo puno iskušenja životnih, da imamo puno prepreka, ali zato mi žene možemo jedna drugoj puno, puno više pomagati, biti podržane
Krškom. I naravno, staviti negdje dolje svoj ego, nema ga, opće dobro mora biti uvijek važnije, ali onda zapravo oplemenjujemo i sebe. Kad govorimo o liderima, o vođama, gdje god da se pojavi profesorica Tamara, ja sad stalno govorim profesorica, sad je doktorica, ali dobro, profesorica Tamara, oni kažu, aj da, sad će biti veselje. Dakle, nemamo svi to i ne moramo imati, ali zapravo onda možemo biti sretni da imamo nekoga tko je takav. Jer mi svi imamo neke druge kvalitete. Evo, molim vas sad još, s obzirom da ste doktorirali upravo na temu stigmatizacije laringektomiranih osoba, nekoliko rečenica o tomu i polako ćemo sa Karolinom završiti. Pa evo, unatoč mom tada prije doktorata 21 godinu, ja sam sama bila iznenađena rezultatima. Ja sam znala da su laringektomirani stigmatizirani i osjećala sam to i zato sam sve radila ovo da se izborim, da ne čujem više rečenicu, ali nemoj ih staviti da sjede za stolom do mene. Ja sam se ježila i to su bili poticaji ili rečenica jedne čerke koja je nama na odjeli, moje sestre s kojima sam ja radila na Rebru. Sada sam privatna poduzetnica od prije 2 tjedna pa mi je to sve neobično. Rečenica, tata će ići taksije, mi ćemo ići automobilom. Da ne ide s nama u autu. Evo, to su razlozi zbog kojih se ja i dan danas naježim i zbog kojih znam da imam još puno posla u svom životu, da nikada više ne čuje nitko tu rečenicu i da ne obilježi ljude. Samo stigmatizirani su i stigmatizirani su strašno od strane društva. Od tramvaja, kazališta, nepovratka na radno mjesto. Zašto laringektomiranu osobu, gospodin koji je taksist, ima 50 godina i uspio se rehabilitirati govorno, zdrave oči, ruke i noge, oduzete mu je vozačka dozvola, ne može više raditi kao taksist. Ja smatram da mi kao društvo moramo napraviti da više oni ne dođu u tu kategoriju ako žele raditi, a mi ih osposobimo. Mi kao rehabilitatori, ne samo ja, psiholog, logoped, fizioterapeut, naravno liječnik, sestra bez kojih ne možemo, nabildamo, izrehabilitiramo, vratimo ih u društvo, mikro i makro sredina ih stopira i kaže ne, niste sposobni za rad, idite u invalidsku mirovinu koja je znatno niža i tako dalje. To je možda moramo mijenjati, ovo što ste vi rekli. Da je kod vas u Kanadi, dakle, rehabilitirana osoba bi nastavila svoj posao. A naravno, to je čisto normalno, to uopće ne dolazi u obzir. Sada to razmišljanje, nekakav je invaliditet i ta osoba sada nije vrijedna, nema ništa. I ne može se integrirati u društvo. Da bi doprinosila nešto društvo. To nije naša perspektiva. Na kraju krajeva za državu nije isplativo. Puno je jeftinije da tog čovjeka koji smo rehabilitirali i dalje može... Da doprinosi sa svojim. To je problem stigme, što kad vide ljudi laringektomiranu osobu, oni uopće ne vide da ta osoba ima smisla za humor, da možda piše, da prekrasno čita priče, da je možda se bavi slikarstvom, da je intelektualac. Nitko ne zagrebe površinu. Čim vidi traheostomu, promijenjen glas, odnosno govor, tu se stavlja jedna zavjesa i maska. Mi to ne smijemo dozvoliti. Zato ja vjerovatno sam zato dobila nagradu, zato danas jesam tu i zato to obavezuje da mi napravimo još više, da skinemo te željezne zavise ispred osoba. Ja sad mogu reći u ime svih drugih osoba s invaliditetom, ali ovo područje dobro poznajem. I mislim da ne trebamo tu jedni drugima podmetati nogu na tom putu, nego biti upravo zajedno da napravimo, da raskrčimo put osobama koje su bez glasnica, bez grla, ali to su itekako vrijedni članovi našeg društva. Neki su se uspjeli izboriti, ali većinom su tu privatni poduzetnici koji su u svojim firmama, koji ne ovise o tome da li će ih poslodavac stopirati i reći ne možeš raditi na tom i tom radnom mjestu, odnosno poslati u mirovinu. Evo. Sad polako moramo privesti emisiju u kraju. Sad ću postaviti pitanje našoj Karolini za kraj. A vi si u međuvremenu razmislite o porukama. Do sad smo govorili ženama. Svaka od vas jednu rečenicu poruku muškom svijetu. U tom smislu koliko mi možemo i koliko mi zapravo moramo mijenjati svoj status. Znamo da počinje od nas, ali isto tako razmislite neku poruku njima. Počinje već danas zapravo već priprema za sljedeću godinu, dakle za 8. puta. No, to je veliki posao. Evo, poštovani gledatelji, da ne pomislite da to traje tjedan dana ili mjesec dana, to je istinu veliki posao. To je... organizacija kroz cijeli svijet, pa evo, izvolite. Je, hvala lijepa. Prvo, zahvaljujem svim vama dobitnicama. Vi ste motivacija i inspiracija i mladim ženama. I to je jako važno. Mi stojimo na ramena svojih baka, teta, mamama. Tako naša ramena moraju biti spremna podići
sljedeću generaciju i tu smo za to. Ono što je prisutno u svakoj dobitnici je ta hrabrost. To je jedna riječ, jer bez hrabrosti nemamo kuraž. Ono kad su teški, teški dani, samo nas to podigne. I onda možda neka lijepa vijest, kao da ste nagrađena. Tako da, ono, ove godine čestitam svim dobitnicama, jer je nekakav drugačiji duh, velika pozitiva, ali umrežavanje je odmah počelo na 100 načina i novi projekti se snivaju, a žene su već počele same međusobno planirati za iduću godinu, za što sam neizmjerno zahvalna. To znači da ćete imati manje posla. A daj Bože da da, ali sve u redu. Tu smo spremni sve podnijeti, samo da umrežimo hrvatske žene, da rasvijetlimo te priče koje su toliko važne, ti biseri za koje ne bi znali da ljudi ih nominiraju i međusobno nam predstavaju. Tako da počašćena sam i velika je čast i zadovoljstvo upoznati sve vas dobitnice i sve hrvatske žene. Nominirajte sve veći broj tako da možemo nagraditi i te priče. I da se vidimo za godinu dana opet u studiju. Da čujem evo sada za kraj. Pa ja bih završila sa motom Hrvatske zajednice laringektomiranih, da smo zajedno glasni i da nas se bolje čuje. Pa bih poručila muškarcima da ne budu onaj glas iznad, nego ravnopravan, ali da nas pojačaju, da se glasno čujemo i izborimo za ono što je naša misija. Marijana, izvolite vi. Da su ovom svijetu potrebni samo muškarci, onda žena ne bi niti bilo. Zato ja mislim da je jako važno da žene i muškarci zajednički ravnopravno rade da od ovog svijeta naprave bolje mjesto za život. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Iskrene čestitke. I ja uvijek završavam ovu emisiju Volite se ljudi. Snaga je u ljubavi i u dobroti. Mi žene možemo puno toga, ali ne odrecimo se svoje nježnosti. Kako prema muškarcima, tako prema cijelom svijetu. Svako vam dobro i poštovanje.